Dobar dan. Pred nama je još jedna popodnevna mora. Naš današnji gost je profesor na Fakultetu političkih znanosti. Nekadašnji djelatnik službe državne sigurnosti. Početkom 90-ih bio je savjetnik doktora Franje Tuđmana za specijalne zadatke. Naš današnji gost će nam pomoći objasniti aktualna zbivanja na političkoj sceni, uzroke i posljedice, s naglaskom na ono što se iza brda valja. Dame i gospodo, danas je s nama profesor Ante Barišić. Profesore, dobrodošao. Dobar dan, još bolje vas našli. Profesore, hoće li pasti vlada? Vlada je pala na onom glasovanju ministru obrazovanja Pavi Barišiću prije više od 2 mjeseca. 72 glasa, procesno, proceduralno, formalno gledajući, nisu bila dovoljna. Tad je vlada pala. Znači, najava premijera Plenkovića utorak da će imati tu većinu u Saboru neće se ostvariti. Pa ja bih ovako postavio stvari. Premijer Plenković će najprije morati objasniti svojoj stranci koju nije obavijestio o svojim namjenama i aktivnostima vezano uz Mostove ministre. Dakle, najprije će objasniti stranci zašto je to napravio. Ako uspije objasniti i opstane, tek onda slijedi problem. Jer vi morate u Saboru skupiti većinu od 76 mandata da biste mogli formirati vladu. S obzirom da stvari tako stoje, izvjesno je da formiranje vlade sa komodnom većinom od 76 i više nije moguće. Čini mi se da ćemo se morati sljedećih 48 sati koncentrirati na ono što će se zbivati u vrhu stranke. Dakle, HDZ-a. Dakle, u HDZ-u imamo potpuno jednu, disfunkcionalnu situaciju, jer predsjednik stranke ne pita stranku kod povlačenja određenih poteza. Činjenica je, dakle, da u takvim okolnostima vi nemate legitimitet. Postavlja se pitanje, ako je tome tako da vi ne pitate, a vučete poteze kao premijer, a ne pitate stranku, koja ste vi stranka u stvari? To je veliko pitanje u ovom slučaju. Tko vuče poteze? Profesore Barišić, je li ono što se sad događa, je li to bilo isplanirano još u rujnu prošle godine, je li HDZ pripremio plan da se riješi nestabilnog partnera Mosta? Ne bi rekao da tako stvari stoje. Činjenica je da Mostu nezavisnih lista treba odati doista izvanredno poštovanje za ovo što su napravili do sada na povratku ustavnosti i zakonitosti u politički proces u Hrvatskoj. Naime, i u prvom sazivu vlade vidjeli ste, dakle, da je Most bio taj koji je na isti način, težeći zaštiti ustavnosti i zakonitosti, doveo do sloma te vlade i izlaska na nove prijevremene izbore. Jednako tako i u ovom drugom sazivu Most je odigrao dosljedno svoju ulogu kakvu je i najavio i u tom smislu držim da su zasluge Mosta i njegovog predsjednika gospodina Bože Petrova sad trenutno neprepoznate, ali s vremenom će se pokazati koju dalekosežnu misiju su oni obavili. Oni su pokazali, dakle, da HDZ ovakav kakav se predstavlja prema vani nije onaj HDZ koji doista funkcionira. Možemo se zapitati, a to smo pokazali na koncu konca u konkretnom primjeru gospodina Karamarka, koja je to onda organizacija ako to nije HDZ? Jer ja sam sudjelovao od početka u životu stranke HDZ i to kao od 90. godina. Sjedio sam i u Banskim dvorima kao predsjednikov osobni savjetnik za posebne službe, pa kao takav mogu kompetentno govoriti o ovoj dimenziji. Dakle, tko je to infiltrirao HDZ, pa onda preko HDZ-a infiltrirao institucije Hrvatske države, prije svega vladu. Tu se sad moramo vratiti
na početak, lipanj 1990. kada HDZ na razini gradske organizacije koju je tada predvodio i tadašnji predsjednik Sabora, gospodin Žarko Domjan, dopušta da legitimno izabrani predstavnici HDZ-a u Sabor ili na razinu gradske skupštine, svejedno, budu potjerani na njihovo mjesto, pazite, dođu kooptacijom oni koji su izgubili upravo te prve višestranačke izbore. Riječ je o onoj grupaciji koja se kroz koaliciju narodnog sporazuma uključila u ova zbivanja na jedan vrlo interesantan način, sve do dana današnjega. Gospodin Karamarko je tužio gospodina Josipa Manolića za klevetu. Ja sam prošli utorak bio svjedok obrane i svjedočio sam ono što je već na neki način na prethodnim ročištima bilo postala javna stvar. Gospodin Karamarko se lažno predstavljao kao utemeljitelj HDZ-a. On to nije nigdje mogao dokumentirati. Možemo utorak smo svjedočili na sudu u toj stvari gdje sam ja potvrdio i zatražio dokumentaciju koja potvrđuje da je gospodin Karamarko bio u vezama sa jugoslavenskim službama, najprije sa službom državne sigurnosti ovdje u Hrvatskoj, a onda na jugoslavenskoj razini sa vojnim aspektima. Ajmo se držati aktualne političke situacije. Što želim reći? Upravo zbog toga se, s obzirom da sam ja to iznio u lipnju 2015. u mom intervju u Nacionalu, upravo zbog toga se stranka na neki način odrekla gospodina Karamarka, a sve, kao što vidite, je bilo u legalnom okviru i potaknuto od predstavnika Mosta. Utoliko smatram da je ovo sada nastavak iste te priče. Zašto? U utorak sam, svjedočeći o tome da je gospodin Karamarko bio u posebnim vezama i tražeći iz Hrvatskog državnog arhiva dokumentaciju za koju se, usput budi rečeno, upravo Most zalaže u svom prijedlogu onoga što popularno zovemo zakon o lustracijama, kao što ste mogli čuti. I činjenica je, dakle, da upravo o tome i govorim. Dakle, nije samo Karamarko unutar HDZ-a bio iz ovog inkubatora, mogli bismo reći, obavještajnog jugoslavenskog, što nije kažnjivo samo po sebi, nije kaznena kategorija, kao što ni danas nije kaznena kategorija da vama netko kaže da ste bili, ako je to potkrijepljeno dokumentacijom. I u Plenkovićevoj vladi iz istog tog inkubatora imamo ministra koji je prošao isti obrazac. Recite mi ovako, koliko zbivanja u HDZ-u, a navodno je velika podjela u HDZ-u, podzemne vode ponovo rade, kotao gori, doprinijela tome da Plenković možda zbivanja iz HDZ-a prebaci na državnu razinu, odnosno Sabor? Plenković ne može prebacivati podjele koje govorite u privatnom prostoru jedne stranke, a to je HDZ, na institucionalnu razinu. Na institucionalnoj razini procesno-proceduralni red traži, naravno, ono što zovemo konsenzus. Tamo se ne radi o pomirbi, o kompromisu suprotstavljeni, kako kažete ovdje, ajde, nazovimo to stavova. Činjenica je, dakle, da ova podjela o kojoj ste ovdje sada govorili se tiče upravo ovoga što, od čega se okreće glava. Dakle, ako vi niste konzultirali stranku, pitali je, znači da vi nemate platforme, nemate plana, a povukli ste poteze, pazite, predstavljajući se kao državnik ili političar. Takvo predstavljanje je, mogli bismo reći, čin samo postavljenja. Vi ste samo zvanac. Gdje to vi dobijete certifikat ili licencu da ste vi političar ili državnik? Ako ste legitimirani rezultatima izbora, onda ste vi zastupnik na određeno vrijeme pod određenim uvjetima. I ovdje se vidi da je jedan politički model do kraja istrošen. Mi ovako dalje ne možemo. Svaki sljedeći put mi možemo provoditi izbore mjesečnoj ili tromjesečnoj bazi, ali nikakav vođa, prosvjetljeni nekakav
državnik, političar koji ima inspiraciju, viziju i tako dalje. Dakle, ne postoji. Toga nema. Mi ne možemo promatrati politiku kao ponašanje. Dakle, jednu psihološku činjenicu, djelatnost politikotvorstva je nešto izvan osobnoga, nešto izvan emotivnoga. I u tom smislu, dakle, ova podjela se tiče toga da gospodin Plenković mora tražiti legitimaciju stranke. On je očito nema ako vi imate kako impresiju. Kako sudbino vi predviđate gospodinu Plenkoviću? Kao i Karamarkov, mora dati ostavku. Jer, pazite, ovdje... Ako je on neće dati? To je sa stvar stranke, ja ne ulazim. Ja samo nabrajam razloge vi zašto to tako treba biti. Čovjek... Politolog, vi niste samo politički analitičar, vi govorite o politikotvorstvu i tako. Što mu vi predviđate osobno? Rekao sam, to je stvar stranke. On ne može obrazložiti stranci zašto je u zadnja dva mjeseca u slučaju Agrokor proizveo štetu od 5 milijardi kuna. Tolika je tržišna izgubljena pozicija investitora u te dionice koje su sada u zadnja dva mjeseca izgubili na vrijednosti jako puno. U međuvremenu pojavljuje se krunski argument, a taj je da su bilance bile kuhane. Ako je tome, ako je tome... Tako je ispao nedodirljiv. Ministar Marić uopće nije nedodirljiv. Ja ne razumijem zašto na osobnu razinu svodimo ovu načelnu priču, da tako kažem. Ja ovdje postavljam pitanje u ime stranke, da tako kažem, gospodinu premijeru i predsjedniku stranke koji vuče poteze, a da nije dobio odobrenje za te poteze od stranke, da tako kažem. Dakle, kako ćete vi taj razlog da niste tražili odobrenja, postupali ste? Koga vi zastupate u tom slučaju? Postoji li tu neka podzemna organizacija? Postoji li tu neka podzemna organizacija koja nije HDZ? To HDZ mora reći. Mora tražiti očitovanje od svog predsjednika. To je jedna stvar. Druga stvar, napravili ste štetu ovakvim ponašanjem. Od 5 milijardi kuna imaocima dionica u slučaju Agrokora. To svi znademo. Mi ne znamo kolika će šteta nastupiti nakon ovoga od prošlog četvrtka kad se dogodilo opozivanje ministara. I tu će očito neka šteta nastupiti, poglavito zato što vidjeli smo je bilo u jednom trenutku ukinuto trgovanje dionicama Agrokora. Trebao napraviti po vama? Samo malo. Upravo to, tražiti odobrenje za ove poteze od svoje stranke. On je kooptiran u tu stranku, kao što znadete. Nakon što je Karamarko morao dati ostavku. Ali HDZ je jedinstven u podršci njegovim potezima. Ko to kaže? Oprostite, to je opet unutarnja stranačka stvar i mi ne možemo izvana suditi o tome što oni će to sad pokazati. Ja smatram da će se stvar, neću reći dramatično, ali do srijede i navodno glasovanja o povjerenju gospodinu Mariću, a moglo bi se dogoditi da to bude i gospođa Dalić isto tako uključena u tu situaciju, mi svjedočimo dakle onome što sam rekao odmah na početku. Za mene je ova vlada pala u glasovanju ministru Barišiću. Znači, Hrvatsku očekuju tektonske promjene? Ja ne bih rekao, ovo je unutar stranačka stvar. Ovdje nema nikakve dramatike. Tektonika je uredna, kao što vidite, mi uredno slijedimo tu tektoniku i za nas nema iznenađenja. Kao što znate, ja sam ovo najavio preko vašeg portala u kolovozu prošle godine. Upravo ovaj razvoj situacije. Da se posjetimo tog teksta, vi ste... Meni rekao, ja sam to napisao, ne pozivajući se na izvor, evo sad evo smo otkrili izvor, evo da ste to vi bili. Onda su mi mnogi rekli, jesi ti najao bunike, šta ti pišeš, a vrijeme je pokazalo, treba malo vremena, više nego što smo predviđali, da je HDZ cijelo vrijeme gleda da se riješi Mosta. Zaobilazno sad su naše saveznike u HNS-u, HSS-u i DS-u. Ja bih opet to postavio u... Čim su bili potvrdili tu stvar, oni su jedva čekali da Most nešto napravi da ih se riješe. Ali gledajte, kako ćemo tumačiti onda da se Mostu stalno postavljala jedna stupica? Imate INA-u, je li tako? Slučaj INA-e. Imate spektakularnu najavu na badnji dan prošle godine, riješen posao, je li? Šta se dogodilo? Imenovano povjerenstvo, je li tako? I ko je na čelu povjerenstva? Mostov čovjek, Dobrović, koji je sad smijenjen. Zašto? Da očito pokrije neke probleme. Mi znademo koji su problemi sa INA-om. Vrlo jednostavna stvar. Tu nema nikakve drame. Drugi put imate ovu situaciju sa Agrokorom, je li tako?
Most traži čiste račune. Ako je bilo kuhanja bilanci, lažiranja financijskih izvješća, to je kazneno-pravni aspekt stvari, tu se nema što govoriti. I opet je trebalo preko slučaja Marić pokazati da je Most taj koji treba, ako ne pristaje, da ta kažem na tu institucije, da pokriva ovu vašu rabotu. A rabota je, kao što vidite u slučaju Agrokora, sad ću vam reći najbitniju stvar, pokušaj prijevare najvećih vjerovnika dvije ruske banke od strane iste te organizacije koja je, kao što vidite, ne pitajući stranku, ušla u posao sa Lex Agrokor. Pazite koja je ucjena za Most. Dakle, morate prihvatiti Lex Agrokor da biste vi u stvari pokušali sanirati štetu od neuspjelog pokušaja varanja najvećih vjerovnika. Pazite što to znači za rusku stranu. Što će biti dalje s Agrokorom? Ja mislim da je to redovita situacija. Sad smo pokazali o čemu se radi, to je tvrtka u stečaju, ali država tu ne treba nikakav poseban zakon. Tu je poanta. Dakle, vi ste vladu instrumentalizirali da bi kazneno djelo sakrili. A kazneno djelo, evo već i povjerenik govori, problem bilanci. To je jedino bitno. Sad smo u kazneno-pravnom aspektu. A što se ovoga tiče dijela, dakle, pokušaja pljačke ruskih banaka kao najvećih vjerovnika, tu tek slijedi neka nova vlada koja će onda, hvala Bogu, zaštititi ruske banke da ne budu opljačkane. Vraćamo se kasnije Rusima. Sad prvi put, mislim, više puta smo spominjali u ovom razgovoru Most. Kakvu budućnost predviđate Mostu? Ja smatram da mi ponajprije moramo odati veliku zahvalnost Mostu i njegovom predsjedniku, Boži Petrovu, za dosljednost. Da nije bilo Mosta, mi ne bismo mogli svjedočiti kraju ovoga poslovnog modela, da tako kaže. Ne bismo mogli svjedočiti kraju kadrovske partije lenjinističko-maoističkog tipa. Ne bismo mogli svjedočiti neuspjeloj ulozi medija. Oni se u izostanku ikakve platforme ili političke akcije na razini HDZ-a pojavljuju kao nadomjestak surogat za izostanak te akcije. Zato imamo ovakvu interpretaciju politike kao ponašanja. Pa onda imate strasti, imena i prezimena. U tom smislu, dakle, stranački poredak kakav je bio do sada u ovom postkomunističkom razdoblju tranzicije, makar ja to dižem na višu razinu, i to se sve tiče pitanja hrvatske neovisnosti. Dakle, mi smo sada u situaciji da ulazimo u jednu, ja bih rekao, normalnu, razriješenu situaciju koja prije svega polazi od toga da je Hrvatska punopravna država, punopravna članica Evropske unije. I mi se moramo naviknuti na to. I ovi u Sloveniji, i oni u Srbiji, i ne znam ko je sve zainteresiran. Recite mi, profesore Barišić, sad su tako te neke, neću reći neregularne uvjeti, ali uvjeti preslagavanja vlade. Ako vlada padne, hoće li biti lokalnih izbora? Ja već dulje vremena zagovaram da se otkažu ili odgode lokalni izbori, jer oni su neregularni pod ovim uvjetima. Opet ponavljam, još od glasovanja o povjerenju ministru Barišiću ta vlada ne postoji. Ovo nisu regularni uvjeti. Ja smatram da treba odgoditi ili otkazati lokalne izbore dok ne promijenimo pravila igre, zakone i naravno onaj dio ustavne reforme koji je potreban. Zašto to govorim? Zato što iz ovoga vidimo, dakle, 30% saborskih zastupnika kandidira se na lokalnim izborima. Kampanja se vodi, makar još nije, kao što znate, formalno ni počela, je li tako? A sve to ide na teret poreznih obveznika. Molim vas, šta znači 100 miliona kuna ili koliko će već biti potrošeno za ove izbore kad su oni nelegitimni? Nelegitimni jer se pokazalo da stranke u ovom obliku su provalnički alat, a izbori i kampanje su, da tako kažem, lopovske ljestve. Da se vi dočepate institucije, onda radite kao što radite u slučaju Agrokora. Uzmete moje novce za svoje privatne potrebe. Dokle to ide? Mi moramo napustiti taj redistributivni model. I kad je riječ o proračunu, ne možete uzeti ovome da bi dali onome u ime više. To je više, to više. Ovdje govorimo o stabilnosti, sigurnosti, ne znam šta se sve pričalo. Pa to je sve negacija ovoga konstitutivnog načela
jednakopravnosti. Molim vas, pogledajte recimo ovaj koncept manjinski. Manjine imaju dvostruko ili trostruko pravo glasa. Ja kao hrvatski državljanin nemam pravo glasa, kao što vidite u ovom slučaju. Pa kamo to vodi? Mi moramo do kraja dovesti cijelu situaciju. Vidjeli ste kako se trguje sa tim, kako se zove, manjinama, manjinskim mandatima. Ali molim vas, ako vi tako nastupate u ovoj stvari, vi činite kazneno djelo. To je trgovina utjecajem. Ne možete vi okolo davati nemoralne ponude. Da ne govorim šta se ispod žita događa. Ogranci vijeća četvrti su raspušteni predsjednici. Raspušteno je sve. Šta sada ako su izborni lokalni neregularni? Kako to riješiti? Nikakav problem, kao i do sada. Kao da su ti kvartovski izbori išta rješavali. Pa pogledajte, imamo ih 20 i koliko godina. Nikakav problem. Pa imali smo i prošlu vladu i ovu vladu, jel tako, koja je funkcionirala kao tehnička vlada u vakumu. Život išao dalje. Izgleda nikad čak bolje. Čak je bilo bolje nikad, nego... Pa to vam govorim. Pa upravo ovdje ćemo mi na ovaj način, ako promijenimo zakon... A šta ako se dogode izbori i ljudi se izaberu i gledajte, onda se proglasi neregularni? Ne može naknadna pamet. U ovom slučaju ovo je zahtjev već u srijedu za Sabor. Sabor mora opozvati svoju odluku, to jest odgoditi lokalne izbore dok se ne promijeni izbor pravila. Ja se zauzimam da... Ako vlada padne, mora se odgoditi... Vlada je već pala. Da. To su neregularni uvjeti, da ne govorim od ovim drugim uvjetima. Spominjali smo nacionalne manjine, jedan od ključnih ljudi je gospodin Pupovac i njegovi ljudi ulazak u vladu. A rekli ste da je tako da to nije... To nije regularno. Da. To nije regularno. Pazite, manjinski predstavnici po definiciji ne sudjeluju u kreiranju vladajuće većine. Što ako gospodin Pupovac uđe u vladu? Ne može ući. Rekli smo, najprije mora gospodin Plenković provesti svoju legitimaciju u stranci, a ja sam siguran da proći neće. Da će morat kao i Karamarko podnijeti ostavku. Ko će u HDZ-u biti protiv Plenkovića sad? Cijela stranka. Ja opet kažem, ko će preuzeti odgovornost za ovu štetu, oprostite, ko će preuzeti odgovornost za ovu štetu koja je nastala malim dioničarima ili dioničarima općenito, hrvatskim državljanima? 5 milijardi kuna, molim vas. Kako ćete to braniti? Kakva je to stranka koja danas svi jednoglasno izaberu jednog vođu, sutra ga ruše? Pa ja upravo govorim o tome da je kadrovska partija lenjiniško-maoističkog tipa završila. Taj poslovni model više ne može funkcionirati. Zato se zauzimam da stranke budu financirane kao političke organizacije isključivo iz članarina. Nema ni donacija. Dakle, da stranke u izbornim kampanjama najprije obave unutar sebe pred izbore, prvotne izbore. Pa onda tako legitimirani idete na izbore izvan stranke. Ako vaš predstavnik bude izabran u instituciju na bilo kojoj razini, vi ga plaćate iz svojih fondova. Znači, ovaj koncept sukoba interesa ne bi smio više funkcionirati. Vašim idejama ćemo nastaviti u drugom dijelu emisije. Hvala. Sad me zanima samo jedno još pitanje pa da završimo taj prvi blok. Pričali smo o Agrokoru. Kako sudbinu predviđate gospodinu Todoriću? Kažu, propao Agrokor, ali Todorić nije. Pa mislim da je sve jasno. Ovo je sad već izvan, da tako kažem, ovoga situacija izvan zakona. Ako ste vi namještali bilance, to je kaznena odgovornost i zna se ko se s tim bavi. Onaj ko mora provesti istragu, onaj ko mora na temelju kvalitetnog materijalnog dokaza u istrazi utužiti na sudu, dakle, DORH i ostala istražna tijela moraju obaviti svoj posao. Mislim da to neće biti komplicirano, jer ovo što smo vidjeli u okviru onoga što se zove međunarodna pravna pripomoć u trenutku kad su pale sve bankarske tajne, vidjeli smo u slučaju Zorana Mamića kako stvari funkcioniraju. Mislim da i ovdje neće biti nikakav problem, makar su vrlo slojevite, rekao bih, i vrlo velike brojke. Vrlo slojevite igre i velike brojke, ali tehnički gledano to nije nikakav problem i to nema veze sa djelatnosti politikotvorstva. Ama baš nikakve. To molim da razlučimo. Djelatnost politikotvorstva, ne politike kao ponašanja, nego inženjersko-tehnološki pristup sa stručnim, znanstvenim argumentom i dokazom. Vi ćete vidjeti da to nema ama baš nikakve veze. Zašto? Zato što ovaj koncept političke zajednice i interpretacije politike nema, kako bih rekao,
nikako više uporišta u stvarnosti, on ne ostvaruje učinak. Vidite, to je problem u cijelom svijetu, nije samo u Hrvatskoj. Odgovora još nema, a mi stalno idemo na nekakve izbore. Evo, vidjeli ste sada u Velikoj Britaniji, vidite kako to izgleda u Srbiji, u Grčkoj, u Italiji. Rješenja nema. Na način, ako ćete se vi uvijek iznova baviti imenom i prezimenom i emocijama, to jest ovakvim izbornim utrkama koje provodite na način da ono što je nekad bila propaganda i agitacija, danas je taj famozni odnos i sa javnošću. S jedne strane, s druge strane, matrica je ona tradicionalna, prijatelj, neprijatelj, dakle ostrašćena priča. I naravno imate kooptaciju umjesto izbora u takvim strankama. Znači imate ratni pohod, ratni plijen i sad to dijelimo. Molim vas, sve je protuzakonito. Profesore, zahvalio bih vam se, riješio molim jedan reklamni blok i molio bih naše komičara da nam se ponovo vrati. To je bilo to, mene, hvala puno. Bravo Domagoj, hvala Domagoj. Vidimo se sljedeće nedjelje opet. Profesore, kažete da vlada, na pitanje hoće li vlada pasti, vi ste rekli da je već pala. Što će se dalje događati? Nema drame. Postoji platforma koja... Gledat ćemo zanimljive dnevnike i šta još... Ne. To su apsolutno nezanimljivi dnevnici jer oni su u funkciji. Mediji ne igraju svoju ulogu, a njihova je uloga kanal za slobodan protok informacija. Dapače, oni su sijači dezinformacija cijelo vrijeme. Pogledajte upravo ovu situaciju. Ovo se postavlja kao drama, kao propast svijeta. O čemu je riječ? Drama je utoliko što se krši ustav i zakoni, utoliko je drama. I niko ne postavlja pitanja osim Mosta. Zašto se to događa? Zadnje ovo sa Agrokorom. I htjeli su ići do kraja i platili su cijenu toga, navodno. Međutim, cijela stvar će se rješavati u Saboru. Hoće li biti neka nadstranačka vlada? Hoće li doći do velike koalicije? Što će se dogoditi po mom sudu, kolokvijalno velika koalicija, nema velike koalicije, jer kao što vidite, oko čega velika koalicija? Svi su se pokazali u slučaju Agrokora, donoseći na koncu konca takav zakon, kojim je privatni jedan bankrot se pokušalo socijalizirati kroz državu, da bi se sve to prodalo nekom trećem za neke novce i izigralo glavne vjerovnike. Opet ponavljam. Znači, mi ovdje imamo situaciju da izlaz nije u prijevremenim parlamentarnim izborima, nego u formiranju nadstranačke vlade koja će provesti nužne zakonske i ustavne reforme. Kako bi izgledala ta nacionalna vlada, recimo? Izgledala bi tako da u njoj nema niti jednoga zastupnika bilo koje parlamentarne stranke. Kako to može izgledati? Savršeno. Ima kolega... Objasnite nam. Pa ima kolega koji su suvereni u ovome poslu politikotvorstva sa mnom na Fakultetu političkih znanosti, da nisu ekonomisti, da nisu, ne znam ja, liječnici, a da nisu i tako dalje i tako dalje. Pogledajte s kojom lakoćom... Dobre, jel bi oni trebali imati izbornu potvrdu, demokratsku potvrdu? Ne, nakon slučaja Orešković prošle godine, o kakvoj izbornoj legitimaciji mi govorimo. Koja je izborna legitimacija? Pa pogledajte što radi Plenkovića, ima izbornu legitimaciju. Ko će meni objasniti šta su oni radili u državi Izrael i zašto su se protiv zajedničke evropske vanjske sigurnosne politike izjasnili protiv rješenja od dvije države, naravno, u slučaju sukoba Izraela i Palestine. Molim vas, protuzakonita priča. Vi ste morali dobiti u Sabor ili u stranci legitimaciju da se svrstate protiv onoga što je zajednička politika Evropske unije. Isto nadalje, tako, ista situacija sa Ukrajinom. Sa Ukrajinom, lako za Afganistan. Tu smo u okviru mirovne operacije i ona je legitimirana, kako je legitimirana odlukama Vijeća sigurnosti. Ali mi imamo ovu situaciju sa Ukrajinom, gdje gospodin Plenković kao premijer izazove međunarodni incident, kao što znate. Ja sam doista u toj stvari... kako bih rekao, na strani Ruske federacije. Ja stvarno mislim... Zašto? Zato što mislim da je ovdje riječ o stvaranju hladnoratovske atmosfere. Molim vas, pa nije Evropska unija projekt mira. Čim kažete mir, ide i rat. Evropska unija je projekt prava, molim vas. To je bitno različita situacija. U projektu prava Ruska federacija je slijednik onoga što je 1985. tadašnji Sovjetski savez u uvjetima hladnog rata potpisao, molim vas.
To je Helsinški akt. Oni su sljednici i držat će se strogo toga. Međutim, ruska vanjska politika, kao što vidite, je i antihegemonistička. I ja ih potpuno razumijem, na njihovoj sam strani. U tom dijelu, u ovoj procjeni da je riječ o hladnoratovskom odnosu. Zašto to govorim? Zbog toga što je skoro 200 godina ruska vanjska politika, neovisno u kolni izdanju, carističkom, ovome, sovjetskom ili ovome, mogli bismo reći, postsovjetskom i liberalnom, kako neki žele kazati, uvijek dosljedno i jedina podržavala hrvatsku neovisnost. O tome je riječ. Nešto se priča da će, što je meni teško povjerovati, ali se priča da će Rusi svoje djelovanje na području bivše Jugoslavije iz Beograda prebaciti u Zagreb. To se već dogodilo. Ako ste čitali intervju u posljednjem broju Nacionala ruskog veleposlanika gospodina Azimova, tamo je, to je via facti sada na djelu. To je priznanje ovoga o čemu govori. I ako ćete me dalje potezati za jezik, reći ću vam. Izvolite. Bliža mi je Moskva nego Brisel nakon ovoga što Juncker i Cerar rade u slučaju granica prema Hrvatskoj. Iz perspektive hrvatske neovisnosti. Što će se onda događati tu u Hrvatskoj kad Rusi svoje djelovanje prebace iz Beograda u Zagreb? Nema tu djelovanja iz Beograda u Zagreb. To je samo priznanje ovih posebnih odnosa Republike Hrvatske i Ruske federacije. Molim vas, mi smo, ne pustimo Srbe i ne govorimo mi o tome. Mi govorimo o Hrvatskoj. Da. Ja nemam više živaca slušati regionalni pristup regija, ono da sad se ne referiram na jugoslavensku neovisnost. Ovo je Hrvatska i hrvatska neovisnost. I u tom slučaju, dakle, ruska vlada je procijenila, da tako kažem, da smo mi u stvari njoj omogućili da iziđe iz ovoga limba u kojem se našla. U sasvim konkretnim okolnostima. Dakle, mi štitimo, ja opet ponavljam, njihove financijske interese. Ne štitimo mi njihove financijske interese, nego mi funkcioniramo u okviru prava. Ne možete zloupotrijebiti hrvatsku vladu da biste opljačkali za nečiji račun u ovoj utakmici. Danas smo u eri financijalizma. Kao što znate, mi više nismo u eri militarizma. I moramo gledati u tom kontekstu. Dakle, to je prvo gdje smo mi potvrdili, dakle, rusku ulogu. Dakle, štitimo njihovo. Sjetite se, gospodin Karamarko kao zamjenik predsjednika vlade ili prvi potpredsjednik, ne znam kako se to tada zvalo, je, kao što znate, upropastio posao ruske atomske industrije u vrijednosti od 800 milijuna dolara u gradnji atomske centrale u Finskoj. To prolazi ovako neopaženo. A tek što ćemo vidjeti u slučaju INE i MOL-a, i u kojoj mjeri smo i tu zaštitili, da tako kažem, ono gdje je ruska strana imala svoje ekonomske interese. Tek će se tu pokazati prava uloga i gospodina ovako, Orbana kao mađarskog predsjednika. Koji je osmacaju od Drine na nadalje svoj teritorij. Ja ne znam da stvari tako stoje. Nema, mi imamo normalne diplomatske odnose kao Republika Hrvatska i Sjedinjene Američke Države. Mi kao punopravna članica Europske unije imamo i razinu odnosa Sjedinjenih Američkih Država i Europske unije. Tu se sada događa jako, jako zanimljiva utakmica koju moramo promatrati iz globalne perspektive. Naime, Sjedinjene Američke Države su bili globalni hegemon od 1945. Danas u eri financijalizma taj globalni hegemon, s obzirom na svoje performanse, postaje Kina. Mi sad svjedočimo vrlo interesantnom razvoju odnosa na globalnoj razini. U ovom slučaju Amerika postaje drugorazredna, ona nije primarna. Primarna je Kina i njeni interese, ona vodi hegemonsku politiku. I sad zamislite šta se događa. Takva Kina, jedno stranačka država, je li tako, šalje u sred afere Agrokor delegaciju Centralnog komiteta Kineske komunističke partije u središnjicu HDZ-a da nam to niko ne objasni. Da li je Plenković objasnio svojoj stranci o čemu je tu riječ? O čemu je bila riječ? Pa vjerojatno o Agrokoru. Jer ista ta delegacija bila je prethodno u jednom drugom svojstvu ministri poljoprivrede, neki poslovni ljudi kod gospodina Todorića. Ako ste propustili vidjeti... Dobro, će onda Kinezi ući u Agrokor?
Ja ne razumijem pitanje. Ko su Kinezi, što znači ući u Agrokor? Agrokor je pitanje ekonomske sfere, postoje glavni vjerovnici, oni su u ovom slučaju, kao što vidite, zaštićeni, nije uspio pokušaj da ih se opljačka. S kim se to radilo, na ja koji način? Ja pokušavam samo dok učite veliku politiku koja je za mene to visoka matematika. Nije to velika politika, to je kruta zbilja za koju vi kao samozvani... Pokušavam shvatiti to čemu pričamo. Ali nema potrebe. Da. To je posao za profesionalce. Znači, kako će Amerika reagirati na to ulazak Rusije u Zagreb, na tako velika vrata? Ali ne može, tako stvari ne funkcioniraju. Ovo je međunarodna zajednica, u međunarodnoj zajednici postoji međunarodno pravo. Tu je kriminalizirano nasilje, kao što znadete, još od 45. Nalazimo se u eri financijalizma. Mi trebamo kao Hrvatska i hrvatska politika promijeniti poslovni model i funkcionirati kao punopravna članica Europske unije. Tamo imamo strašni problema u funkcioniranju Europske unije. Vidjeli ste kako to ide sa Brexitom. Vidjeli ste kako to ide sa Tuskom. Kako u budućnost predviđate Europsku zajednicu? Odnosno Uniju? Europska unija će iz ovog razdoblja sljedeće 2 ili 3 godine izaći kao najjači trgovački blok. Ja zamišljam da će... Znači neće se raspasti. Ne daj Bože, ja mislim da možemo očekivati, dakle, ako govorimo o Europskoj uniji kao projektu prava, onda mi nije jasno što tu radi NATO savez. To je prinuda. Znači, ja očekujem da će u međuvremenu i taj NATO savez biti raspušten. Recite mi, od strane osnivača, prije svega tu mislim na kad Tursku. Kad spominjemo NATO savez, spominjali smo Kinu, Rusiju, kažu da bi prije mogao izbasti Treći svjetski rat, odnosno sukob između SAD-a i Kine, nego između SAD-a i Rusije. Ovo je sad već crna propaganda, to nema veze sa stvarnošću. Kakav rat, o čemu mi govorimo? Ne znam, mnogi najavljaju, čak i Papa najavljaju Treći svjetski rat. Čekajte. Papa to u jednom drugom kontekstu i molio bi da tu budemo jako, kako bih rekao, točni i precizni, naravski. Ako vi koristite prinuda, u Siriji se pokazalo kako stvari funkcioniraju, razumijete, a niste u području prava, nemojte misliti da je ova arbitraža sa Slovenijom pravo. Ne, to je prostor prinude gdje se nama pokušava slomiti kičma, što je nemoguća misija. Ili ćemo biti na razini... i u okružju prava, to znači da načelo jednakopravnosti mora funkcionirati. Gledajte, Hrvatska na slovensku vojnu akciju postavljanja bodljikave žice može isto tako odgovoriti vojno. Kako? Ne bojte se. Rušenjem žice? Ne, nema razloga. Ali može vojno sredstvo upotrijebiti. Je li to način da razgovaram? Gospodin Joža Manolić je u svojoj 2 knjige memoara vrlo plastično pokazao kako je slovenska strana usred onoga razdoblja našeg domovinskog rata u najgorem trenutku nama ponudila svu pomoć, pazite, vojnu i svaku drugu, za uzrat znate što se tražilo? Istra u cijelosti, pazite, kad nam je bilo najnezgodnije. Crno na bijelom piše. O kakvom mi danas povjerenju govorimo? Što ako Plenković upravlja ovo iz Slovenije? Šta u tom slučaju? Ne znam, recite vi. A vidite, znači nije to HDZ, to je neka podzemna organizacija sa kojom smo se mi susreli davno već. Dozvolite još jedno pitanje. Da. Dozvolite mi jedno pitanje. Zbogaja se Agrokor, velika afera, Rusi, Europska zajednica, krediti. Maznuli smo Rusima neki kredit, hoćemo li vratiti, šta će sad biti? Ne, nismo mi maznuli, nego je ovdje instrumentalizirana hrvatska vlada u ime nekakvoga tamo poduhvata pljačkačkoga. Predsjednica je šutila po tom pitanju, zašto? Pa nije njena ovlast, bilo što, ona ima svoje probleme. Naime, ja smatram da su se stekli svi uvjeti za aktiviranje članka 96 Ustava Republike Hrvatske, koji predviđa načine opoziva predsjednika Republike ako on neuredno obavlja svoju dužnost. U ovom slučaju smatram da gospođa Kitarević uporno pokušava mimo propisane procedure promijeniti politički sustav u Hrvatskoj sa parlamentarne demokracije na polupredsjedničku. Zadnji onaj njen susret sa gospodinom Bernardićem je još jedan put potvrdio ovo o čemu govori. To nisu njene ovlasti. Ako ona hoće mijenjati, da tako kažem, politički sustav Hrvatske, zna se kako ide procedura, ko pokreće. Da ne govorim ono sramotno ponašanje dok su šatoraši bili ovdje.
gdje smo imali situaciju paljevine Reichstaga, samo takvu. Vi znate što je paljevina Reichstaga. Čitao sam o tome. E pa molim, to je obrazac u ponašanju. Kad vi kršite ustavnost i zakonitost, znate, onda stvar završi u katastrofi. Znači, njenu ulogu ne opisujete pozitivno? Njeno obnašanje dužnosti smatram zrelim za opoziv. Ako ona sama neće otići, ja smatram da onda moramo onaj drugu alineju toga članka primijeniti, dakle da premijer traži od Ustavnog suda uz dostavu popratne dokumentacije da je se opozove. I mislim da u budućnosti, upravo zbog mira i stabilnosti, moramo birati predsjednika u Saboru u jednoj obrednoj funkciji, da tako kažem, ceremonijalno, gdje je on predsjednik simbol cjeline, i mislim da ćemo tako po vertikali morati raditi i sa gradonačelnicima, županima i načelnicima općine. Postavit ću vam sad pitanje... Ništa se ne smije plaćati iz proračuna, to želim reći. Više put smo spomenuli most. Kako budućnost predviđate mostu, promakla je našem razgovoru? I drugo pitanje, u jednom listu ovom pitanju, kako komentirate zbivanja u najjačoj oporbenoj stranci SDP-u trenutno? Nismo mi ništa promakli. Mi smo rekli da nismo, ne bavimo se proročanstvima, astrologijom. Ja nisam šaman, ja sam doktor političkih znanosti, i kada govorimo o stranačkom životu, području privatnosti, političkoj organizaciji, ja smatram da to nije predmet interesa politologa. Politolozi se bave djelatnošću politikotvorstva. Ali kad me već pitate, onda smatram da će most, kad promijenimo pravila političkog organiziranja i vođenja kampanja i ostaloga, imati izvanredan, ja bih rekao, kapital politički, upravo temeljem ovoga što su napravili od kad su u ova dva izborna ciklusa ušli u Sabor. Hoće li se oni u budućnosti organizirati kao stranka tako da zahvate sve ovo što će im biti honorirano? To je sad njihova, ja bih rekao, privatna stvar. Dakle, njih kao članova stranke, ja smatram da će stranke u buduće, kažem, morati biti organizirane na način da se same financiraju. To je jedna stvar, i samo iz članarina. Druga stvar, morat će se održati predizbori. To radikalno... Šta znači to predizbori? To znači da ćete vi unutar stranke najprije morati dobiti povjerenje u nekakvoj konstelaciji snaga. Vi ćete se svojim stranačkim kolegama morati predstaviti. Vi nećete dijeliti naciju. Vi nećete trčati za srcem i umom ovo što se događa okolo. A zašto se to događa okolo danas u lokalnim izborima? Zato da stranka koja se razumije kao provalnički pribor ili alat, jednom kad dođe na taj položaj, pa pogledajte sve škandale koje imamo vezane uz koncesije na ovim lokalnim razinama. Pogledajte u što se vlada, recimo, pretvorila. Pa oni određuju kao da su leasing kuća, kakve automobile će dobiti vatrogasci, kakve automobile će dobiti policija. Oni se ponašaju sa nekretninama kao nekretninska agencija. Pa to nema veze sa djelatnosti politikotvorstva. Imamo 15 zajedničkih politika na razini Evropske unije. Jel mi znademo koja je hrvatska politika? Vanjska. Pogledajte, ja ne znam. Evo, dao sam ilustraciju. Pogledajte, što mi radimo sa državom Izrael i njenim ministrima? Zadnji Krstičević, oprostite. Šta on radi? Znači, ko naređuje ovdje svako toliko, pa ne možete se braniti od tih najava probijanje zvučnog zida. A onda vam subotom opale ove sirene da se smrznete. Smrznete se kad prolazite kraj Gića, pa opali top onaj papirnati, pa se trenete. Ko to naređuje, ja pitam? Ko zapovjeda? Ko daje naloge? Pa nismo mi u izvanrednom stanju, ni u kojem smislu te riječi. Zato vas pitam, koja je naša politika? Ne znam. Ne znate, ni vi ne znam, ni ja. Da, ja a o tome bi trebalo razgovarati, a ne o tome jesam li ja državnik ili sam ja... Recite mi ovako, gospodine profesore, SDP smo zaobišli. Nismo zaobišli. Kako komentirate zbivanje u SDP-u? Pa nemam ja šta komentirati. To je njihova privatna stvar. Nemam ja šta komentirati. Ja vam samo kažem, eto, dotakli smo se predsjednice i neurednog obavljanja dužnosti. Predsjednik SDP-a, njihov novo izabran, je li tako, zagovara da se njoj dodijele tri ministarstva. Pa molim vas, to je protuzakonito, protuustavno. Neko mora snositi konsekvencu. Po mom sudu, stranka mora pitati svoga predsjednika što on to radi, što je pod tim mislim.
Prema tome, ja držim da od postojeće konfiguracije u Saboru mi nemamo nikakve pretpostavke da oni prave veliku koaliciju. Nego mora biti ova nadstranačka vlada koja će pripremiti ustavne i ove, kako se zove, zakonske reforme. I onda ih tražiti, naravno, za te svoje prijedloge potvrdu u parlamentu, u Saboru. I oni, temeljem konsenzusa... Ko bi bio premijer? Ko bi bio predsjednik te vlade nadstranačke? Pa onaj koji ima program, to jest platformu i plan. Imate li vi ambicija premijerski? Nemam ja ambicija premijerskih, ali imam ambicija svoj projekt digitalizacije javnih poslova primijeniti ovdje u Hrvatskoj, prvi i jedini u svijetu. I temeljem te primjene ja smatram da Hrvatska može živjeti u jednoj strategiji reindustrializacije, reprivatizacije kapitala, i repatriacije kapitala i reprivatizacije, da Hrvatska može živjeti od te softverske proizvodnje, da to tako nazovem, kao što Norveška živi od plina i nafte iz Sjevernog mora. I jače od toga. Malo još taj vaš projekt. Pa riječ je o tome da je djelatnost politikotvorstva nešto što traži današnja četvrta tehnološka revolucija. Ovaj poslovni model politike, stranaka i tako dalje vam je razina parnog stroja, da budem slikovit. A mi smo u četvrtoj tehnološkoj revoluciji. Razvio sam algoritme, razvio sam sve što treba i danas bi se djelatnost politikotvorstva po ovoj mojoj projekciji trebala odvijati isključivo u ovom virtualnom svijetu, da tako kažem. Nije politika zgrada, automobil, kuharica ili javna uprava. To nema veze sa ovim o čemu ja govorim. Dakle, jedan novi poslovni model koji podrazumijeva, da tako kažem, razvijanje nekoliko tih famoznih aplikacija i onda mi to prodajemo kao franšizu svim državama svijeta. Jer vi u buduće ne možete, kao što znadete, funkcionirati na ovoj razini parnog stroja. Ja vas molim, ako imate pred očima koliki resursi su izdvojeni u vojne proračune, prenamijenite ih u ovaj razvoj ove tehnologije, pa ćete vidjeti koliko novca je na raspolaganju. I sad izračuni sa kojima izlazimo kad je riječ o projektu digitalizacije javnih poslova su takvi da na razini hrvatskog državnog proračuna, na godišnjoj razini, mi uštedimo, pazite, ne govorim o kvaliteti odluka koje će se donositi, 3 milijarde eura. Molim vas, kako je riječ o projektu kojega niko nema, mi nismo podložni javnoj nabavi. To je tehnički ekskluzivitet. I sad zamislite konzorci hrvatski ICT sektora, znanosti, koji ima ovakve resurse na raspolaganju. I jednom kada se to potvrdi, a potvrđuje se trenutno, mi smo u prilici izvoziti taj naš proizvod. Dakle, moja je zamisao da dug, a vi vidite da smo u eri financijalizma potpuno pomeli ovu djelatnost politikotvorstva. Politologijski diskurs u političkom diskursu ne postoji. Svi su pozvani govoriti o politici osim nas. Zamislite i te ironije. I imate sad, dakle, jednu situaciju da mi sa ovakvom tehnologijom dramatično, a ona se isključivo odvija, dakle, u prostoru virtualiteta, imamo mogućnost dramatično odgovoriti na izazove. Dakle, ja dug ne mislim vraćati novim dugom, nego novom vrijednošću koja iz ovoga proizlazi. Mi nismo ni u kakvom problemu. Mi trenutno možemo na temelju ovakvog projekta završiti sa ovom pričom oko ovrha. Moja zamisa je ukinuti ovrhu. Mi moramo imati kao što... Zakonski ili kako? A kako drugačije? Zakon o ovrhama ne može funkcionirati. Državljani Republike Hrvatske, državljani, on mora biti osiguran i zaštićen u svojim temeljnim pravima kao suveren. On konstituira zajednicu političku. On svojim izborom. Ustav je taj temeljni ugovor kojeg on sklapa. Kako on može bankrotirati? Vas kad zaboli, vi idete u bolnicu, jel tako? Na stranu kako smo organizirali financiranje medicine. Ja smatram da isto tako država mora zaštititi sve one koji su pod ovrhama. Kako bi vi to napravili da ljudi... Poseban fond, pa zna se, to je tehnička fond stvar. Fond bi bio tehnička... Pa naravno, kao što danas imate otkupljivanje dugova od banaka i opet neko zarađuje na dugu. Ja smatram da mi moramo pružiti državljanima Republike Hrvatske punu zaštitu. Znači,
niz ovih, kako se zove, klinika zabankrotirane, one koje su pod ovrhama. Oni se financiraju iz toga. To je neka vrijednost, kao što znadete, jel tako? Kad sve objedinimo. Podaci su na jednom mjestu, nije nikakav problem. Mi moramo dati čovjeku, državljenu Republike... Stotine tisuća su ovršenih građana, stotine tisuća su blokiranih građana. Dajte još malo o tome ukidanju ovoga, odnosno to ukidanju ovrha. To je novi poslovni model, opet ponavljam, djelatnost politika... Kako vi to zamišljate? Evo, predstavite nam. Rekao sam, za mene proračun više ne može funkcionirati na redistributivnoj osnovi, kao legitimna prinuda, pazite. Tako je poimanje politike danas weberijansko načelo, zato govorim da smo u vremenu parnog stroja. Vi ne možete dopustiti da u eri ovoga razdoblja transmoderni, dakle gdje je pojedinac neosobni ispred kolektiviteta, kako god ga zvali, da vi umjesto da ste do kraja doveli taj to načelo jednakopravnosti da vrijedi kao načelo odnosa u političkoj zajednici, vi ste na jedan put se zatekli u ovom simptomatskom dijelu, kod posljedice, da ljudi pričaju o dužničkom ropstvu. Molim vas, da, mi smo u predmodernom razdoblju kad je pojedinac konkretni u pitanju. A da ne govorim u ovom političkom smislu kad govorimo o članovima stranaka i ovome neodgovornosti koju u strankama pokazuju, dakle, tretiraju stranku kao provalnički alat i izbore kao lopovske ljestve. Da dođete u instituciju i završite kako završite. Tu ste u kmetovskom odnosu. Opet pojedinac koji bi trebao biti... Ti što su kmetovi kod Franje Tahija imali manji porez nego sam mi danas. Samo malo. Pa upravo sam htio i završiti i s tim poentirati. Dakle, nema poreza u ovoj mojoj projekciji. Ono što zovemo proračun nije legitimna prinuda. Ili je legitimno, dakle pravo, ili je prinuda. Molim vas, ja smatram da mi možemo poći od takozvanog osobnog računa kao obračunske kategorije. Svakog od nas, svi mi imamo OIB. I da vi platite onoliko koliko ste potrošili zdravstva, da imate voucher za svoje dijete, za koju školu hoćete. I to je na drugim osnovama utemeljena. I to je taj poslovni model. Djelatnost politikotvorstva je danas moguće sa ovim tehnološkim iskorakom bez ikakvih problema organizirati tako da vi i ja kao državljani Republike Hrvatske budemo osigurani i zaštićeni u svom temeljnom pravu. Mi smo suvereni, razumijete? Daj Bože da se to jednog dana ostvari. I da mi onda odlučujemo o svome. Lijepo zvuči. O svome prihodu. Što znači da je strateški cilj takve buduće vlade? Jačanje kupovne moći svakog državljana Republike Hrvatske. To je ono mjerilo preko kojega mi možemo reći jesmo li ostvarili ulogu. Jer ja poimam, ja razumijem politiku kao djelatnost politikotvorstva. Ja razumijem kao reaktivnu i adaptivnu djelatnost, a ne kao ova kao ponašanje. Nema tu konkretne osobe od krvi i mesa i emotivnoga. Ovo je samo u eri financijalizma, rekao bih, opažajno mjerna situacija gdje je moja zadaća djelovati preventivno kao sustav ranog upozorenja, ali na razini pojedinca. Da bi taj pojedinac mogao funkcionirati, mi moramo promijeniti poslovni model stranaka. One moraju funkcionirati kao komunikacijska zajednica. Zahvalio bih vam se i prije što uđemo u drugi dio emisije, molio bih režiju jedan reklamni blok i molio bih Mladena Biočinu da se pripremi. Štovani gledatelji, ispričavam se, imamo malo tehničkih problema. Nastavit ćemo razgovor s gospodinom Barišićem. Naš gost Mladen Biočina, evo, to nešto ne radi, pa ćemo kasnije vidjeti što ćemo s tim. Recite mi, gospodine Barišić, vi ste jedan od rijetkih ljudi koji tvrdi da je politika plemenita disciplina. Ja mislim da je očekivanje pretežitog dijela pučanstva upravo tako, da je to plemenita vještina, ne izvor egzistencijalne ugroze. Ljudi misle da je to neka zvjerska disciplina, krv, suze, znoj. Da, čim kažete žrtve, to je politika, zatvori. Vi ste rekli to je kriminal. Nažalost, mi se moramo boriti da rehabilitiramo, da tako kažem. Tu ovaj put ću biti precizan, djelatnost politikotvorstva. Jer opet kažem, svatko ko kaže da je političar ili državnik, on je samo zvanac. Toga nema.
svojedobno je i gospodin Kissinger negdje 70. godina onu sjajnu dosjetku ispalio kad su mu nešto kao državnom tajniku govorili o tome Evropska zajednica, Evropska zajednica, pa dobro, ta Evropska zajednica, ako je to tako, dajte mi broj telefona od te Evropske zajednice pa ću ja telefonirati i razjasniti cijelu priču ili postavim stvari. Tako i ja ovdje mogu isto tako reći, pa dobro, ta javnost na koju se pozivaju ovi u konceptu medijskih sloboda i ne znam, dajte mi broj telefona pa da ja obavim to što trebam sa tom javnošću. Dakle, nema crne propagande, nema agitacije, nema odnosa sa javnošću, mora biti politička akcija. Za tako što vam treba, dakle, ovaj pristup s osnove znanosti, znači stručni znanstveni argument i dokaz u funkcionalnosti pregovaranja i ugovaranja. Drugo, inženjerski pristup, tehnologija, ovo o čemu govorim je tehnologija, ono što možemo patentirati i prodavati cijelom svijetu. I naravno, jezik s kojim to radite je matematika. Znači, mora postojati logika. Rekli ste da je... Uzročno posljedični lanac mora biti uspostavljen. Vi ste bivši špijun, ja mogu tako reći. Pa slušajte, ja sam u jednom razdoblju svoga života, radeći u službi državne sigurnosti, imao i... Kakva je to djelatnost, ako je politika pojedinita djelatnost? Isključivo u okviru i na podlozi zakona. Vi imate pravila, pravila moraju biti u skladu sa zakonima i što se toga tiče, kao i svaki drugi posao. Ili ga radite u okviru zakona, ili ga radite izvan zakona. Ako ga radite izvan zakona, dostići će vas... Kako se nekad postojao špijun, a kako se danas postaje? Mislim da je došao kraj državi nacionalne sigurnosti i onom klasičnom poimanju iz ere militarizma, tih podzemnih igara i tako dalje. Politika danas nije ispod stola. Dakle, nema više špijuna. Vi imate jednu drugu situaciju da u okviru svojih ovlasti, recimo u policiji, u taktici policijskog postupanja, u istragama ili u istragama u tužilaštu, USKOK-u policijskom ili USKOK-u DORH-a, imate iste te metode. Dakle, pouzdanike, danas zovu pouzdanik, isto je to uvjetno rečeno špijunaža, ali u konkretnom kaznenom dijelu. Zato bi, da demistificiram ovo o čemu ovdje govorimo, bilo važno čim prije otvoriti arhive. Ne samo ovdje u Hrvatskoj i u Zagrebu, da mi vidimo šta je tko doista radio. Sama činjenica da ste bili u nekom odnosu nije kriminalizirana. Ni onda, ni danas, kao što znate. Ali ako ste kod toga počinili težak zločin, kao što pokazuje suđenje u Minhenu, onda morate snositi kaznenu odgovornost. Nastavit ćemo dalje. Šta se dogodilo s Tonom? Evo imamo sad... A mi se sad vraćamo razgovoru s gospodinom profesorom Antom Barišićem. Profesore, spominjali smo Manovićeve knjige. Pročitali ste ih, je tako? Sudjelo u pisanju. Dobro, sudjelo ali u pisanju. Ste mi... Ja sam pročitao prve dvije, jer treća sad treba uskoro izaći. I ovoga, tamo ima jako zanimljivih podataka. Mnoge on ovoga spominje kao je suradnike službi, ko neke spominje po pseudonima. Čini mi se da ima tu jednu je autorsku nedosljednost po tom pitanju. Ali jako zanimljivo, recimo, reći, krenimo od toga da, recimo, gotovo svi ljudi s političke scene, posebice početka 90. godina kad ste vi bili njegov specijalni savjetnik za specijalne poslove, ovoga su bili suradnici neke službe. Pa opet kažem... neke službe, jedne službe zato je bitno, zapravo. Zato je bitno upravljati s arhivskom građom, da se doista vidi na temelju dokaza, dokumenata, da tako kažem, ne možemo razgovarati paušalno. Ja jesam bio predsjednikov savjetnik za posebne službe, ali to datira još 86. i 7. kada je odlučivano tko će... biti predsjednik Hrvatske. Ne predsjednik Hrvatske, neka kako će se parirati Miloševiće u pokretu. O tome sam, koji je započeo 86. Je li tako što je došlo do sukoba Beogradske i Zagrebačke UDBA? Nema sukoba Beogradske i Zagrebačke UDBA. Imate Hrvatsku neovisnost i one koji su protiv te neovisnosti. Evo, to je ta podzemna organizacija unutar službenih struktura tadašnje Jugoslavije. Mi smo se stukli sa onima koji nisu htjeli hrvatsku neovisnost i sve su radili da nas silom oružja uguše. A mi smo samo polazili eto od Helsinškog akta. Dakle, mirnim putem svoje neovisnosti. Molim vas, i cijela povijest Domovinskog rata je povijest takvog pokušaja isprovociranja te odgovora teškom artiljerijom, teškim topništvom. Vi mnogo znate o mnogim građanima
Rijetko istupate u javnosti. Ja vas sad neću pitati tako neke stvari. A recimo, Manović je rekao da je pokojni predsjednik dr. Franjo Tuđman, prvi hrvatski predsjednik, bio na liniji KOS-a. Pa, agent, a da je njegova supruga Ankica Koliko, je, koliko je gospodin... KOS, UDBA, to su dvije različite situacije. Molim tu, bez obzira kakav je žargon onda bio koristen, da mi budemo precizni u izražaju. Sve u najboljem redu. Sve u najboljem redu. Koliko je gospodin Manolić rekao tamo istina ili stvari što postaje onda primarni povijesni izvor. Mene zanima zašto nitko ne reagira na Manolićev navod da su tri majora JNA, gospodin Tuđman, gospodin Bilandžić, gospodin Veljko Kadijević, 50. godina su bili tajnici tadašnjeg državnog sekretara za narodnu obranu generala Ivana Gošnjaka. Da su oni, po Manolićevoj tvrdnji, bili oni koji su priveli pokojnog Andriju Hebranga. Oni su ga uhitili. Niko o tom ne govori riječi. Imamo isto situaciju raketiranja Banskih dvora. Da se, a nije se, dogodila smrt i predsjednika Tuđmana, i Stipe Mesića i predsjednika Saveznog izvršnog vijeća Ante Markovića. Jer vi znadete koja Višijevska vlada bi tada bila u Hrvatskoj. Milošević je mahao s tim popisom. Koja? E, pa, otvorimo arhive. Nije da. Moje da govorim ovdje, ali... Ali već je imao predviđeno i tko će biti... A naravno, i sve veliki Hrvati, njih 20-ak. I zašto ih sad ne spomenimo? Pa zašto bi ih spominjali? Dobro. Nećemo ih difamirati, ali moramo vidjeti, utvrditi istinu. Naime, netko je platio životom tu dojavu da će biti bombardiranje Banskih dvora. O tome platio? Manolić piše, svi šute. Ko je to platio? Tadašnji zapovjednik, moj dobri prijatelj, policijske postaje u Slavonskom Brodu, Ivan Kovač. On je dojavio, o tome smo napisali u Manolićevoj knjizi i dalje idu mistifikacije. Da vam pomognem u cijeloj toj priči. Čovjek je izdan i ubijen s naše strane, kao što vidite. Pazite. I sad, je izdao, i sad, je istraga će morati utvrditi. I odgovarajuća ošteta će obitelji morati biti isplaćena. U svakom pogledu, pazite što se događa. A imate... Sad je izišlo na jednom portalu, na Max portalu, saslušavanje 10 dana nakon raketiranja Banskih dvora, rekli bismo neuspjelog. Dakle, neuspjelog zato što je pokojni Ivan Čudom Kovač... Čudom su preživili. Ne, Ivan Kovač je javio. I mi smo mogli evakuirati trojku. Interesantno je ko nije bio, a trebao znao, je biti. Kako znao, recimo, da... Zato što, evo, sad dolazimo do biti stvari... Umirovljeni admiral Domazet je bio na saslušanju kod Josipa Perkovića, tada pomoćnika ministra Šuška za sigurnosna pitanja. Izišao je taj dokumenat, državna tajna, gdje Perković saslušava Domazeta u vezi dojave na taj dan raketiranja. Isti čovjek, major KOS-a, Himzo, je dojavio gospodinu Kovaču 5.10. je Kovač ubijen na radnom mjestu. Navodno raketiranje iz aviona. Morat ćemo i to raščistiti. Dva dana iza toga dogodi se raketiranje Banskih dvora. Domazet potvrđuje, imate dokumenat, da je dobio dojavu od izvjesnog Himze iz Bihaća. Riječ je o istom majoru KOS-a koji je bio u Jugoslavenskoj ratnoj mornarici u vojno-pomorskom uporištu Split prije 90. Vojno-pomorsko upolište Šibenik. Dakle, od istog izvora naš Himzo, nakon što je javio Ivanu Kovaču i doznao da je Kovač ubijen preko Jutela, on i taj dan pokušava još nešto napraviti, ako kojim slučajem Ivan nije dojavio preko Domazeta. I znate što je Domazet na saslušanju? Kaže, da, ja sam primio dojavu, ali nisam predao dalje. On je tada bio član glavnog stožera Hrvatske vojske. I preporuka Perkovićeva ispod, na kraju dopisa, da ga se udalji iz Hrvatske vojske zbog zatajenja ove informacije. Vi znadete da je dopis išao ministru Šušku, a znadete da je Domazet poslije postao načelnik glavnog stožera. Sapienti sat. Evo, iznijeli smo ovako nekakve, evo, vrlo zanimljive informacije. Kad smo počeli pričati, čačkat po tom špijunskom, evo, ovoga, miljeu.
Kažu da je Zagreb danas ko Kazablanka za vrijeme ovoga drugog svjetskog rata. Ne može biti, jer ovo je drugi kontekst. Pazite, mi smo Evropska unija, politika se odvija ovdje na način na koji se mnoge odvija. Sile, mnoge... Ma nema toga, dajte, prestanimo mistificirati. To je samo proizvod. Ja vas pitan, ko kažem, to je samo prostor iluzije, konstrukta. Toga nema u stvarnosti. Mi govorimo i funkcioniramo u okvirima zakona i institucionalno. Sve drugo je privatna sfera koja ne obvezuje nikoga. Do trenutka dok se vi ne letite nasilja. Molim vas, možete vi iskazivati što god hoćete. Kao što vidite, ja nisam u javnosti od one famozne emisije sa Špegelom 26. siječnja 1991. Dan ranije je Stipe Mesić kao član predsjedništva u bunkeru, SFRJ u bunkeru Vrhovne komande onemogućio vojni udar zajedno sa Bogićem Bogićevićem. Ista ta organizacija. Dan kasnije ja sam je prokazao imenom i prezmenom u onoj emisiji o Špegelju i od tada traje neprekidno pokušaj moga diskreditiranja, difamiranja. Vas su maknuli zbog toga jer ste rekli nisam, da nisam ja nikad maknut. Ja sam do kraja Tuđmanova života bio imenovan osobnim savjetnikom za posljednje. A zašto napišu da ste bili maknuti? Pa to je to što vam govorim. Pokušaj te organizacije koje smo raskrinkali. Ona je sad u ovoj inkarnaciji, kao što vidite ovdje i u slučaju Agrokora, opet ponavljam. Vi zauzmete HDZ, privatnu organizaciju, dakle, ona ulazi u instituciju nakon izbora, vi ste zauzeli instituciju. Šta naša gospoda iz HDZ-a, ministri u vladi, premijeri, zadnjih 5 godina hodočaste u državu Izrael i tamo se sastaju s čovjekom koji je u izraelskoj vladi. A izraelska vlada, ministarstvo obrane, recimo, pravi vlasnik TV. A te priče, pogledajte, molim vas, i predsjednik sabora, potpredsjednik sabora, Reiner, pogledajte predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović, pogledajte Plenkovića, pogledajte Stiera, pogledajte, ne znam ko sve nije išao dole. Zašto? Jesu li oni dobili odobrenje odavde? Je li to dio naše vanjske politike? A valja zbog stigme NDH da to... Ma koja odagnaju? Stigma, oprostite, o čemu mi govorimo? Republika Hrvatska je nastala, znate kako? Oni referendumom o neovisnosti 17.5. nismo mi sljednici. Nikakvog zamnoha, nikakvog, jer to nije ni tehnički, ni, kako bih rekao, ni povijesno istina. Dakle, nije Hrvatska nastala u ratu. Hrvatska je nastala izborom njenih građana na referendumu o neovisnosti, mirnim putem. Sve drugo je reakcija na to. Ova podzemna organizacija, rekao sam, koja je pokušala državni udar 25.1.1991. Stipe Mesić to spriječio i zato plaća cijenu. Pazite. Jednako kao i Manolić. Kad su se suprotstavili toj organizaciji za uvlačenje u rat u Bosni i Hercegovini i nas, onda su dobili stigmu koju su dobili. Tako i ja. Nakon što sam izišao u javnost 26.1. na Hrvatskoj radio televiziji da bi pokazao doista o čemu se radi, tek onda počinje problem, kao što ste vidjeli. Onda se mene blati. Ni na jedno od tih stvari ja nisam odgovorio. Najzadnji ovaj intervju Nacionalu u lipnju 2015. zaradio sam kaznenu prijavu privatnu Karamarkovu. Vi ne možete zamisliti koliko novinara Večernjeg lista, Jutarnjeg lista se na mene okomilo da su išli sa službenim zahtjevom prema mom fakultetu i fakultetskom vijeću. Kako jedan udbaš navodno može raditi na fakultetu? Molim vas. Pa dokle smo došli? Znade se kako i pod kojim uvjetima ja funkcionira na fakultetu. Da se neko potrudio pročitati nekoliko... Duga je ruka udbe, kažete vi. Duga i teška. Hrvatske udbe. Dakle, nakon što se pročita nekoliko tisuća stranica moje produkcije, pazite, znanstvene, gdje ja imam reputaciju u međunarodnim krugovima, onda možemo razgovarati. Jednako tako o ovim stvarima povijesnim možemo razgovarati nakon što se otvore arhivi. Evo, profesore, nemamo još puno vremena, imamo svega par minuta. Kažu da je bivša udba, je služba državne sigurnosti, kako se ona zvala u Sloveniji, služba za varnosti, imala u Sloveniji 60.000 suradnika. U Hrvatskoj ima 16.000 ljudi koji imaju mirovine ostvarene na specijalnim zadacima, posebnim zadacima, kako se oni vode. Koliko imala onda u Hrvatskoj suradnika? Mislim, to je iluzija. To što vi kažete je... Ja sam negdje pročito te podatke, dobro, ali ne znam jesu točni, ne tvrdim ništa. To je javni pogovor, folklor, pazite. Ja sam i na svjedočenju prošli utorak govorio o potrebi točnog određenja pojmova o kojima govorimo.
postoji pravilnik o radu službe državne sigurnosti na jugoslavenskoj razini. Toga su se morali pridržavati i vojne i civilne službe na svim razinama. Postoji dokumentacija koja se vodila, postoji, da tako kažem, formalno odobrenje i vi ćete vidjeti da je to izvanredno slojevita priča ako ćemo govoriti na taj način. Dakle, ovo je jednostavno u suprotnosti sa stvarnošću. Nije bilo to. Nemamo puno vremena, sutra je 1. svibnja. Da. Praznik rada. Da. Evo, razmišljao sam o raznim ovoga sindikalistima koje bi pozvao tim povodom. Evo, pozvali smo bivšeg udbaša. Šta kažete o tome? A ja mislim da ste ovdje pozvali čovjeka koji se zauzima za rehabilitaciju. To je, opet ću reći koliko, tu nema ništa nepoznatog. Sve smo riješili što se toga tiče. Naime, u ovom novom modelu politikotvorstva dosadašnji način sindikalnog djelovanja je prošlost. To je parni stroj, da tako kažem. Mi smo na razini 4. tehnološke revolucije i bilo bi dobro da od ove obredno-ceremonijalne funkcije dijeljenja besplatnog graha se uhvatimo ozbiljnog posla, ali ne kroz dosadašnje formate nekakvog socijalnog partnerstva i tako dalje, ili to je preživjelo. Dakle, sindikalni resurs treba sebe naći u ovoj novoj situaciji. Taj poslovni model ide tako da izvršna vlast u kružnom obnovljivom ciklusu priprema odluke. Sabor, parlament donosi odluke konsenzusom, pazite, i onda te odluke provodi opet izvršna grana vlasti. I tako u krug, da tako kažem. Ja vas pitam, da li sindikalisti prepoznaju da se paradigma promijenila? Da li oni koji zagovaraju lobiranje vide da su potpuno izvan škvare, da tako kažem, u ovom novom modelu politikotvorstva? Potičem sindikalno vodstvo da čim prije, naravno, se orijentira u novom vremenu i prostoru i u ovoj pripremi i provedbi političke odluke da nađe svoj novi poslovni model. Inače, kao što vidite, oni su nestali. Sve je manje članova sindikata. Govorimo o situaciji prekarijata, dakle taj radnik famozni o kojemu govorimo, on je potpuno izvan, da tako kažem, dosega dosadašnjeg klasičnog načina sindikalnog postupanja. Dakle, i ovaj 1. maj ili praznik rada ili 1. svibnja, nazovite kako god hoćete, simbolizira taj rez sa dosadašnjim načinom funkcioniranja. Taj rez simbolizira u političkom prostoru pad vlade Andreja Plenkovića u trenutku glasovanja, kako se zove, o povjerenju ministru Barišiću i mi se moramo vratiti ustavnosti i zakonitosti. Dakle, vi morate imati većinu preko 76 u Saboru da biste mogli formirati vladu. Profesore Barišić, hvala lijepa na gostovanju. Dragi gledatelji, želim vam sretan sutrašnji 1. svibnja, praznik rada. Hvala lijepa, vidimo se sljedeće nedjelje. Doviđenja.